jutra smo u obilasku istočnog dijela Novog Zagreba. Krenuli smo u Zapruđe, koja je inače kvart u kojem sam ja proveo prve godine života i u kojoj sam išao u dječji vrtić. Nastali smo onda u Utrinama, pa u Travnom. Tu smo sada na platovu Mamutice i govorit ćemo malo više o problema prometa, koji nisu problemi samo za Novi Zagreb, nego za cijeli grad. Naime, promet je, ako zamislimo da je Zagreb jedan organizam, promet je zapravo krvotok tog organizma i možemo vidjeti na brojnim punktovima da je taj krvotok začepljen i da stvara velike probleme za cijeli organizam. U tom smislu, promet je jedan od ključnih sustava koji mora funkcionirati u svakom gradu. I ono što možemo vidjeti u Zagrebu je da sustavno se zapravo promet zanemarivao i da se nisu poštovale strategije koje su se donosile i da zapravo se radilo o jednoj improvizaciji koja nas je dovela tu gdje jesmo. Da su ogromne prometne gužve, da su svi zapravo sudionici u prometu nezadovoljni i da zapravo sustav prometa jako loše funkcionira u gradu. Naime, podsjetit ću da prema GUP-u, dugoročnim ciljevima GUP-a koji je usvojen još 2007. godine, prije 14 godina, je cilj bio da se samo 1/3, znači 33% putovanja u gradu obavlja automobilom. Sada je taj, znači 14 godina poslije, taj postotak je na 46%. Znači mi dalje, ni u 14 godina nismo uspjeli razviti do te mjere druge vidove prijevoza, kao što su javni prijevoz, kao što su biciklistički prijevoz, pa i pješački, do te mjere da ljudima bude manje potrebno da koriste automobile za promet u gradu. Zapravo, 1997. godine za oko 65% se povećao broj automobila do danas u gradu Zagrebu. Znači, mi smo u trendu povećanja broja automobila do mjere da idemo prema dvostrukom broju automobila u odnosu na 97. godinu. To je neodrživ trend. Jedan od razloga za to je što se, kažem, nije ulagalo u javni prijevoz. Podsjetit ću da nije jedan metar tramvajske pruge izgrađen u ovih 20 godina, da biciklističke staze su potpuno improvizirane, nedostatne, ne postoje biciklističke magistrale, ne postoje dovoljno parking mjesta za bicikle.